Vukovar krvari, a Hrvatska pregovara. O krvi i ruševinama, o bolestima i 35 tisuća ljudi na kojima se kocka, javlja urednik Hrvatskog radija Vukovara Siniša Glavašević. Više od dva tjedna Vukovar i njegovih 35 tisuća ljudi čeka milost i oprost od Zagreba za nešto za što i nije kriv. Niti jedan grad u Hrvatskog nije dao više za nezavisnost Hrvatske. Možda će sljedeći sati za 15 tisuća još živih majki, staraca, bolesnih i nemoćnih biti bolji. Nadajmo se da je mukama po Vukovaru kraj. Gledam rasterene obitelji, tužne majke, kriju istinu od njih i pričaju mi bajke, žele samo pravdu za sinove svoje koji su dali mlade života za slobodu domovine. 87 dana pakla i jada, ostali su hrabri momci sve do zadnjega daha, simbol junaštva i borbe za slobodu. Ostala je nada samo dragome Bogu. Vukovar je ruža koja vječno cvata, grad na Dunavu ponosnih Hrvata. Obećanje su ocu i majici dali, vratit ću se jednog dana, nećemo živit više u tami. Nikad se nije vratio sin, još ga majka zove, desetljeća poslije za sina sjeće gore. Ostalo je samo sjećena na teške dane, nikad neće saznat istinu za sinove prodane. More suza, majke su propakale, dok su granate ulicama Vukovara padale. Grobovi posjećaju na paklenu muku, bijeli križvi usjećalju dužnu poruku. Na ovome mjestu je palo mnogo junaka, u Slavoniji životu danas nema više znaka. Blago Zadro, heroj Tripinske ceste, nikad više tenk ovdje proći ne smije. Tripinska cesta postala je groblje tenkova, pamtimo svaki metak za vijeke vjekova. Čujem krik za slobodu nevinih civila, plame nade iznutra ih je grija. Mi se slomi dali sve do zadnjega dana, borili se hrabro do pada Vukovara. 7. stoljeća cvata svako proljeća, skrvi volanih od cvijeće, nikad više u venut neće. Cvataj ružo Hrvatska, budi nam ponosna, na srcu duboke su rane i sjećanje na teške dane. Ne samo Hrvatskoj, čitavom svijetu je poznato da se Hrvatska zajednica Herceg-Bosna samo organizirala za obranu. Herojima slavni Herceg-Bosni danas sude, sve od sebe daju, danas više tu ne bude. Branili su hrabro ni ognjište svoje, a danas digli ruke od junačke šestorke. Od stoljeća sedmog, tu je tvrda stina koja je naučila mene i sutra će mog sina. Čija je to zemlja oduvijek bila, čiji su preci živjeli tu vjekovima. Tisućeta povijest tu je slavna, na Duvanjskom polju kronili Tomislava kralja. Herceg-Bosna napaćena grudo naša, u ime tvoje mnogi pali danas, sam ostade prazan. Ti je danas ponos kao nekada mladi ljudi, samo vidim puste sjela prazne kuć na rodnoj grudi. A političari gledaju samo na interese svoje, narod svoj izdaše i teškinu sudbinu kroje. Danas ovdje stojim i tražim odgovore, pita se koja bijela cijena za naše golubove. Di je pravda, zar smo mi to svi zaslužili? Di je pravda za ljude što su najmilije zgubili? Te slike o ratu ne, nećemo zaboraviti, mnogi su život na oltar domovine položili. Danas branitelji dane svoje samoći broje, a sve od sebe dali za hrvatski san slobode. 7. stoljeća cvata svako proljeća, iz krvi volani kod cvijeće, nikad više u venut neće. Cvataj ružo Hrvatska, i budi nam ponosna, na srcu duboke su rane i sjećanja na teške dane. Ove riječi, ova priča puni s istine i bola, još se danas branitelj bude po noći puni znoja. Od Kupresa bijelu do ravne Slavonije,
Ginulo su za sveto ime Kroacije. Zašto se heroji borili za ovakvu Hrvatsku? Mladi danas bez kruha i domovlju napuštaju. 5.8. pamtim kao dan pobjede i slobode. Još i danas smo zahvalni samo tebi gospode. Kolovoz Oluja, operacija slavna. Oslobođenje okupiranog područja Hrvata. Hvala velikanima što su dali živote svoje. Kroz povije sanjali slobodu i ginuli za svete boje. Slike i snimke iz rata mi ne idu iz glavi. Pita se što za narod moj nije bilo pravde. Odgovor na mržnju i mnoga obojstva. To je bila Hrvatska pobjednička vojska. Svaka žrtva domovinskog rata suza je vrijedna. Nema veze kojeg je ona plemena. Čuvajmo mir da se pakao ne ponovi. Cijena skupo plaćena, slobode su masovni grobovi. Zapamti svaku suzu i kap krvi znoja. Ne zaboravilo prosti. Croatian official sources estimate 12,000 Croatians were killed or went missing, out of some 20,000 generally cited for the whole war. Hrvati, ne samo u Hrvatskoj, već u cijelom svijetu, ne smiju zaspati dok 15,000 ljudi i 2,000 djece iz ovog pakla ne izvuku van. To je sveta dužnost koju im ovaj grad stavlja na dušu.